Međunarodni praznik rada obilježava se kao spomen na velike radničke prosvjede održane u Chicagu dana 1. maja 1886. godine, kada je u sukobima s policijom poginulo više radnika, a 8 je radnika osuđeno na smrt. To 19. stoljeće bilo je obilježeno bezdušnim iskorištavanjem radnika. Niske dnevnice, višesatni dnevni rad od 12 čak i 18 sati za odrasle pa i djecu iscrpljivaju ljude koji su u svim zemljama razvijenog kapitalizma štrajkama zahtijevali dostojnije uslove rada i života. Štrajkaški pokret je doživjeli s najvećih zamaha u SAD-u. Dana 1. maja 1886. godine u Chicagu je prosvjedalo oko 40.000 radnika, ističući zahtjeve simbolizirane u 3 osmice: 8 sati rada, 8 sati odmora i 8 sati kulturnog obrazovanja. Policija je intervenirala oružjem i ubila 6, a ranila oko 50 radnika. Mnoge prosvjednike uhapšeno, a vođe štrajka izvedeni su pred sud. 5 ih je osuđeno na smrt, a 3 na dugogodišnju robiju. Sjećanje na krvoproliće u Chicagu na prvom kongresu Druge internacionale 1889. godine odlučeno da će 1. maja svake godine održavati radničke prosvjede. Već od sljedeće 1890. godine taj datum postaje Međunarodnim danom opće solidarnosti radništva. Tokom sljedećih godina radnici u zapadnim zemljama uz posredovanje sindikata i sporazumijevanje s poslodavcima, odnosno državom, postigli zapažen uspjeh u borbi za svoja prava, pa su s vremenom smirene socijalne tenzije. Ubrzo je, kao dotadašnji znak mučeništva ubijenih u Chicagu, kao simbol radničkog bunta prihvaćen crveni karanfil. Danas se 1. maj obilježava kao dan borbe za osnovna ljudska prava svakog radnika ili u slobodnom prijevodu dan borbe prava na život dostojan čovjeka. Borba za radnička i ljudska prava traje još i danas i vrlo je izgledno da će i naša djeca i djeca njihove djece na svoj način voditi borbu za svoja prava. Na našim prostorima obilježavanja 1. maja više se vežu uz roštide i slavlje u prirode, a manje se sjećamo historije borbe za radnička prava, pa je zbog toga važno posjetiti se zašto je ovaj dan bitan.